Glazba je u obitelji Miroslava Hriberskog prisutna već stoljeće i pol, a njemu je postala i hobi i životni poziv. Osnovnu i srednju glazbenu školu završio je u Samoboru. S diplomom Zagrebačke muzičke akademije stječe zvanje akademski muzičar pjevač i profesor pjevanja, a na Institutu za crkvenu glazbu završio je i studij orgulja te postaje orguljaš i voditelj pjevanja u Svetonedeljskoj župi. Inicijator je folklornog amaterizma te 95. započinje s osnivanjem kulturno-umjetničkih udruga. Osnovao je mandolistički ansambl, umjetnički je voditelj Kuda Strmec s kojim postiže zapažene rezultate, a zaslužan je i za jesenske uvertire, ciklus koncerata ozbiljne glazbe. Pa ono što želim najviše jest bazirati se malo na etnološkom radu ovdje u Svetoj Nedjelji i ovaj cijeli kraj, jer se bavim zapisivanjem starih napjeva, običaja ovog svetonedeljskog kraja. Evo i hvala Bogu imam lijepe uspjehe na tom području i želim dalje istraživati ovaj kraj i to ne samo istražiti nego to i zapisati, objaviti. Miroslav radi kao profesor, te djeci prenosi svoje znanje, ali i ljubav prema glazbi.